Crikvenica je sredina s dugom sportskom tradicijom, a među najpopularnijim sportovima prednjači boćanje. Dokazuju to boćari Svetog Jakova iz Jadranova, kluba koji je dugogodišnji kvalitetan rad okrunio osvajanjem naslova prvaka zapadne skupine druge Hrvatske boćarske lige, te zapaženim rezultatima mlađih kategorija. Juniori su državni prvaci, kadeti isto tako. U klubu imamo 4 reprezentativca, 3 u omladinskoj konkurenciji, 2, čak i 5, 2 u kadetskoj i 1 mlađe seniorske reprezentativac, to je Karlo. Sve to skupa ne bi imalo smisla da nema mladih, a kako vidimo, čujemo, mladih ima. Imamo mladih, imamo sada i praktički pionirsku ekipu, njih 5 koji su počeli se baviti boćanje, ali imamo i juniorsku ekipu koja sudjeluje na državnom prvenstvu i kadete koji isto tako, recimo, kadeti su prošle godine osvojili od 5 pojedinačnih disciplina svih 5 zlatnih medalja. Juniori su isto tako u pojedinačnim konkurenciji osvojili isto tako 5 zlatnih medalja. Državni prvaci su i rekorderi u brzinskom izbijanju, štafetnom izbijanju. Tako da evo, rezultati su tu. Puno velikih uspjeha. Ušli ste u prvu Hrvatsku ligu. Boćanje nije profesionalni sport, ali vjerujem da su sada i izdaci veći, da vas grad, odnosno, mora više pratiti. Izdaci su nam puno veći, sada će biti veći. Evo, upravo danas moram razgovarati sa gradom, jer do sada je i trener bio volonter. Sada ulaskom u prvu Hrvatsku boćarsku ligu moramo imati trenera sa licencom. Bez tog ne možemo, a to treba platiti. Među mladim reprezentativcima ističe se Karlo Šaban, boćar koji je, zahvaljujući osvajanju brončane medalje na svjetskom prvenstvu u Italiji 2019. godine, zaslužio nagradu Dražen Petrović, prestižno priznanje Hrvatskog olimpijskog odbora. Pa puno treniramo, stvarno mogu reći, i kondicioni i koncentracijske neke pripreme, jer uz kondiciju bitna je i glava, koncentracija, a kad je teško ne popustiti, nego tek onda stisnuti. I zato je puno treninga, puno, kako bi rekao, treba doživjeti puno situacija da se zna snalaziti u budućim i tako. Član si mlade reprezentacije, vjerujem da tu imaš također velike ambicije za budućnost. Što si do sada ostvario kada je u pitanju reprezentacija? Pa u juniorskoj reprezentaciji postao sam prvak svijeta 2018. u Kini, a u mlađoj seniorskoj na prvom nastupu na svjetskom sam osvojio broncu. I plan ove godine je, naravno, otići na svjetsko i onda se boriti za medalju, ukoliko to bude moguće. Rezultatima za Šabanom ne zaostaje niti drugi boćarski jakovarski biser Lovro Šipek. Bio sam trostruki brončanik sa svjetskog prvenstva u Lajsi u 2019. Ne znam, više puta sam proglašen najboljim sportašem grada u mlađim kategorijama. Jesi li to očekivao kad si krenuo s boćanjem? Kako je uopće krenula ta priča? Pa nisam očekivao, krenula je sa 6 godina, dolazio sam tu s tatom i dedom i tako sam zavolio boćanje. Mladi igrači Svetog Jakova nadaju se kako će u budućnosti dostići rezultate Lea Brnića, svjetski poznatog boćara koji je prve korake napravio na jogu u Jadranovu. Prvi izbor je čak bio i stolni tenis, pa se nisam baš previše slagao s ovim trenerom. Otac je tu bio na boćariji stalno, pa sam malo po malo uz njega. Pa mi se, evo, dopadne ti se prva, ono što uvijek kažem, prva medalja, pa još jedna medalja, pa neka stipendica, ovo ono i tako, evo, 20 i nešto godina. Dugo si bio i u Rijeci, u Rikardu Benčiću? Je, 15 godina sam tamo bio, praktički prve korake, prve medalje, tamo sam sve prvo osvojio. Uspomene? Pa uspomene uvijek su lijepe, uvijek neke pare rezultata ti se uvijek vuče po glavi i prekrasno. Koji bi trenera izdvojio najbitnije za napredak u tvojoj karijeri? Pa jednog jedinog trenera sam uvijek imao, Čeda Vukelića. A poslije, kako sam prošao Čao Italiju, sam sam sebi trenere. Što kažemo, nije to profesionalni sport da možeš plaćati neke trenere i to, pa sam sa sobom se više boriš. Ne. Brnić je globalnu boćarsku slavu stekao svjetskim rekordom u disciplini brzinskog izbijanja. Puno godina treba trenirati za takve rezultate. Poslije to počne biti neka rutina, ajmo reći. Uđeš u taj trening, uđe u tebe taj korak. Bitno je samo održavati, znači, tu jednu formu i onda samo s iskustvom dođe ti neki malo puno bolji rezultati.
Uz bočare, odličnim rezultatima mogu se pohvaliti jedriličari Vala, kluba koji je prošle godine proslavio 70 godina postojanja. Posvetili smo se u principu u našem klubu samo sa djecom, radimo samo s djecom i to nam je ono najbitnije, da djeca uživaju u ovom jednom prekrasnom sportu, na moru, u prirodi. I mislim da u tome uspijevamo. Naravno da nema grada koji nas prati u svemu ovome, sve bi to bilo puno teže. Jedna dobra uprava u klubu, roditelji koji uvijek pomažu kako je potrebno, tako da jedna sinergija svega se stvorila i evo zadnjih 15-20 godina smo prepoznati i u Hrvatskom jedriličarskom savezu. Ursula je ušla i u redovni program Hrvatskog olimpijskog odbora, ona i Nika su u razvojnim programima HAO-a, tako da evo nismo samo prepoznati u gradu, nego smo već prepoznati i u cijeloj Hrvatskoj. Tako da smo zadovoljni jako. Rekli ste da radite samo sa najmlađima, odnosno sa djecom. Koliko je trenutno članova? A evo ovako, tako smo se nekako podijelili. Sven Katnić, to je drugi trener, on radi sa ovim najmlađima, sa kadetima, sa optimistima i njih je 12. Ja radim evo sa starijim curama, sa laserima, znači Ursula Balas, Nika Manestar, Karla De Karina, Bianca, Marija Ornik i Nika Udovičić, njih je 5. I evo, ali ona glavna, kako bi rekao, ekipa koja će sad ovo ljeto biti više boraviti van kuće nego doma, to su Ursula, Karla i Nika. Evo sad već preksutra idemo u Split na jedno europsko prvenstvo, vraćamo se doma na par dana odmor i krećemo u Italiju na Lago di Garda gdje ćemo obaviti 7-dnevne pripreme. Vraćamo se ponovo 3-4 dana doma i vraćamo se ponovo na Lago di Garda gdje je svjetsko prvenstvo. A najveća potvrda uspjeha rezultati su njihove jedriličarke Ursule Balas, državne reprezentativke s nekoliko zvučnih rezultata. Bronca i srebro sa europskih prvenstva i dvije godine sam bila u prvih 10 jedrilica na svijetu. Koliko je teško postati dobra jedriličarka? Pretpostavljam da sve što si naučila, naučila si od ljudi iz jedriličarskog kluba VAL. Da, najviše sam naučila znači, od trenera, što sam gledala druge jedriličare i što sam sama sticala iskustvo. Uz sve te sate na moru, znači uz to ima još jako puno i treninga u teretani, jako puno rada. Kako uspiješ uskladiti sve te obveze sa školskim obvezama? Pa moja škola je bila imala je dosta razumijevanja za moj sport, dosta su me puštali, naravno s obzirom da rješavam ispite i sve moje obveze kao drugi učenici, ali škola kao škola nije mi stvarala nikakav problem. Uvjeti za trening u Trikveničkom akvatoriju gotovo su idealni. Kod nas počne puhat negdje oko podne jedan i to su krasni vjetrovi, dnevni vjetrovi, inače se zove Levant i za ove najmanje je super jer ne puše jako. Za ove velike je dobro jer su stvarno u tim uvjetima odlični, a opet preko zime, rano proljeće, kasne jesen imamo dosta juga, bure koji su dosta jaki vjetrovi, tako da i u tim uvjetima treniramo. Uz bočare i jedriličare, Crikveničani se ponose svojim nogometašima, novim prvacima zapadne skupine treće Hrvatske lige. A sezona je počela prije svega osvajanjem prošlogodišnjeg županijskog kupa. I eto, tu su nam malo apetiti porasli, vidjeli smo da možemo, da vrijedimo, prije svega što smo evo, u finalu pobjedili Opatiju. I bilo je važno dobro odraditi početak, ulazak u prvenstvo i tu je krenulo i više nego dobro. Zaredali smo sa 10 pobjeda u nizu i na kraju dvije neriješene, još jedna pobjeda, dakle sa 11 pobjeda i dvije neriješene u prvom dijelu polusezone, znači nije moglo bolje. I u istom tonu, istom ritmu smo nastavili u drugom dijelu. Nije bilo baš za očekivati da će se ponoviti prvi dio, ali nije bilo ni daleko od toga i eto, na kraju nije moglo bolje. U Poreču gdje se odlučivalo o prvaku s direktnim konkurentom. Evo, na njihovom terenu pobijedili smo 3-0 i sasvim zasluženo osvojili naslov prvaka. Da, čitavu sezonu držali ste jednu dobru konstantu. Predstavite nam malu ekipu. Tko su ti dečki, tko su vaši suigrači? Pa evo, tu kostur ekipe čine domaći dečki, ima nas 4-5 iz Crikvenice i tu iz okolice, Novi Vinodolski, pa tu do Šmrike Kraljevice i ostatak ekipe je iz Rijeke. Uz seniorsku momčad,
u Crikvenici brinu i o mlađim kategorijama. Omladinski pogon evo funkcionira, imamo isto, mora se reći, malo problema sa djecom, jer u Crikvenici djeluju čak 33 kluba su prijavljena, a kao što znamo i djece je sve manje i onda se to rasprši i tu je puno i djevojčica normalno. Tako da imamo i mali problema s tim mlađim kategorijama, ali evo nekako se snalazimo i ovi drugi klubovi nam izlaze u susret, tako jer svi imamo sličnih problema, ali eto, funkcionira se, gura se i nadam se da će se i to sve posložiti. Na području Crikvenice djeluje čak 35 sportskih udruga. Uistinu imamo raznovrsnost sportova, a prema nekim podacima više od 2000 naših sugrađana, što djece, što odraslih, uključeno je u rad naših sportskih udruga. U razvoj sporta grad ulaže značajna sredstva. Svake godine nastojimo sve veća sredstva uložiti u sport. Ove godine u proračunu je osigurano gotovo 4,5 miliona kuna. Naravno, sav taj novac se uistinu višestruko isplati, jer naši sportaši, osim što postižu iznimno dobre rezultate na svim razinama, rade jednu prekrasnu promociju našega grada, jer uistinu i na europskoj razini, državnoj, ali i na svjetskom, jako se dobro zna za Crikvenicu i za naše sportaše. Gdje je sport na listi prioriteta gradskih ulaganja? Naravno, jako visoko. Gotovo sport u segmentu razvoja i odgoja djece u sportskom duhu, jer upravo je to nekakva naša strategija, čim više sredstava usmjeriti na omladinske pogone, na dječji sport i izgraditi ih u kvalitetne mlade ljude i sportaše. Sudeći prema planovima i najavama grada, nema straha za crikveničke sportaše, ali i rekreativce koji svojim brojem te aktivnostima Crikvenicu promoviraju u sve jaču destinaciju zdravog života i outdoor turizma.